Casual Winter House također na Zadarskom adventu s kakvom ponudom, a i posebnim događanjima? S ponudom prije svega kobasica i kuhanog vina što je klasika za adventsko razdoblje, ali smo se mi potrudili da tu stavimo još jedno 20-25 priloga različitih u našim posebnim pecivima i da tu malo damo razlike u odnosu na klasiku koja je okolo. Tu smo još uz to dodali burgere koji su također nešto novo u nekim obojanim pecivima i to, i baziramo se na našem Hendrixu i dobrim zimskim viskijima. Od tih 25 priloga, što su Zadrani prepoznali, koji su najbolji? A prepoznali su svakako karamelizirani luk kao nešto novo, čips od sira, prženi luk i tako. Danas smo ovdje organizirali jednu brijačnicu humanitarnu koja obilježava kraj No Shave Novembera, mjeseca koji muškarci posvete ostavljanju britvice sa strane i osvješćenju ljudi o bolestima raka kod muškaraca, prvenstveno raka prostate. I tim povodom danas, evo kako je drugi dan prosinca, 11. mjesec je završio, ljudi trebaju skinuti te brade i u suradnji sa dvojicom brijača zadarskih smo se dogovorili da ljudima ovdje skinemo te brade i prikupimo neke donacije za Ligu protiv raka. Lijep broj se odazva i stvarno ljudi evo i čekaju vamo za brijanja. Pa mislim da su Zadrani još jednom pokazali da imaju srce i da imaju volje kad su ovakve akcije, naravno za pomoć. Mi znamo komentirati u brijačnicama da smo postali malo i žešći od žena kad se uđe u one ženske frizeraje. Sad imamo kreme za bradu, vosak za bradu, gel za bradu. Mislim da su ljudi malo, muškarci, da su postali malo podigli to na neku razinu što se tiče kozmetike i brijačkih tih. Koliko je to zapravo zahtjevno za održavanje? Pa lakše je za održavati nego se brijati svaka 2 dana. Puno je lakše za održavati. Znači ti si ipak više za bradu nego za održavanje? Naravno. Puno je lakše. Tvoje mušterije, da li više preferiraju bradu? Naravno. Kako ko, zavisi od osobe do osobe.